prva skupina 100 metara kadeti, ovdje Ivan Jugovac u stazi 8 iz Pule, koji je prvi puta ove sezone trči stotku i 11.62, vidjet ćemo, to je odličan rezultat za Jugovca, dobio ovu. Startala je druga skupina, 100 metara, vidjet ćemo 11.62, pove Jugovac, ovdje borba staze 6 i 7, 12.79, ukreće vidjeti. Start treće, predposljednje skupine i dalje Jugovac vodi, Mazarek je ovdje startao, ali idu ovdje dvojac Kladner Slavonija. Mazarek se i dalje drže, ali Slavonija će čini se ne biti prva Slavonija. Sada je sada posljednja skupina, da vidimo ovdje sada Malec ide napred, Malec prva Hrvatska na 60 i stoji to uvjerljivo 11.40.